Dobar dan, dragi učenici, dobrodošli na još jedan online sat povijesti za učenike osmih razreda. Tema današnjeg sata je Hrvatski svijet na pragu trećeg tisućljeća, a nastavna jedinica koju ćemo danas obrađivati glasi Razvoj znanosti i tehnologije. Moje ime je Lorka Krajnović-Tot i danas ću vam ja održati sat povijesti. Nakon što pogledate ovaj video, trebali bi moći odrediti vremenski slijed nastanka tehnoloških izuma, procijeniti ulogu određenog izuma na život ljudi 20. i 21. stoljeća, analizirati ulogu umjetne inteligencije na oblikovanje čovjekove svakodnevnice i povezati probleme suvremenog svijeta s razvitkom društva i razvojem tehnike i tehnologije. No prije nego krenemo na obradu novog nastavnog gradiva, prisjetit ćemo se što ste radili na prošlim online satima povijesti. Za ovu aktivnost potrebni su vam olovka i bilježnica kako bi zapisali pitanja i odgovore. Za vrijeme dok odgovarate na pitanja, slobodno zaustavite video, te kada odgovorite, nastavite sa pregledavanjem. Pitanja za ponavljanje su sljedeća. Što je terorizam? Što znaš o terorističkim napadima u svijetu krajem 20. i početkom 21. stoljeća? Zašto je važna borba za ljudska prava i koja je pozitivna strana stvaranja Europske zajednice? Nadam se da ste uspješno odgovorili na pitanja i da možemo krenuti sa novom nastavnom jedinicom. Razvoj znanosti i tehnologije. Budući da tijekom Drugog svjetskog rata nisu stizale vijesti o znanstvenim i tehnološkim dostignućima, njemački i američki stručnjaci, neovisno jedni od drugima, razvili su računalo. Prvo moderno računalo nastalo je 1946. godine i bilo je ogromnih dimenzija. U njegovoj razvitku značajnu ulogu imala kibernetika, proučavajući procese koji se odvijaju u mozgu i strojima prenoseći i kontrolirajući informacije. Moderno računalo pak postaje realnost tek nakon izuma tranzistora koji se računalo učinila manjim i snažnijim. Tisuće uređaja moglo se ugraditi na čip površine 1 cm kvadratnog. Da bi se povećala jačina i smanjila cijena, kasnih 80. godina prošlog stoljeća nastaje osobno računalo ili PC, koji je pohranjivao jednako informacija kao njegov prethodnik koji je zauzimao čitavu prostoriju. U početku su osobna računala korištena isključivo u uredima. Ubrzo se njihova primjena seli i u kućanstva, a danas je gotovo nezamislivo provesti dan bez interneta i računala. Zato i vrijedi izreka da je internet postao gradski trg globalnog sela sutrašnjice. Pred vama se nalazi par pitanja za promišljanje. Dok izvršavate ovu aktivnost, slobodno zaustavite video, pa nastavite s pregledavanjem istih nakon što riješite pitanje. Kako je izum računala promijenio život čovjeka? Može li računalo oblikovati ljudsku svakodnevnicu? Objasni. Možemo li biti ovisni o računalima i koliko se to može odraziti na zdravlje čovjeka? Brojni izumi postaju vrlo brzo dio svakodnevnice. 1951. pojavljuje se televizor u boji i postaje nezaobilazan dio života, unatoč kritikama kako je riječ o stroju izumljenom za zatupljivanje masa. Koju godinu kasnije pojavljuje se videorekorder. Gramofonske ploče zamijenjene su audiokazetama da bi 80. i 90. godina glavnu ulogu za prijenos zvuka preuzeo CD tehnologija. Posljednjih godina sve rasprostranjenija je digitalna tehnologija koja se oslanja i na najnovija sredstva za produkciju zvuka kao što su MP3 i iPod. Promislite, kako je izum kazetofona oblikovao čovjekov život? Koji je izum preuzeo ulogu kazetofona? Dok odgovarate na ova pitanja, slobodno zaustavite video, pa nastavite nakon što izvršite svoju aktivnost. Rekli smo da je izumljen televizor u boji i da je on promijenio ljudsku svakodnevnicu. Da imate jedan zadatak, pogledati video isječak koji vam se nalazi na ovoj poveznici. Kada pažljivo pogledate i poslušate, objasnit ćete kako je televizor utjecao na ljudske živote. Također ćete pomoću digitalnog alata na lentu razvrstati izume o kojima smo do sada govorili. Ovo je poveznica za lentu. Ukoliko vam se ne da prepisivati, možete samo stisnuti QR kod i poveznica će vam se otvoriti. Normalno da tijekom izvršavanja zadatka slobodno možete zaustaviti ovaj video, pa nastaviti sa pregledavanjem nakon što izvršite zadatak. Zadatak nije težak i neće vam oduzeti puno vremena.
Sateliti šalju informacije koje utječu na svakodnevni život, posebice na sustav satelitske navigacije ili GPS. Moderna telekomunikacijska mreža, razvoj telekomunikacija učinili su da udaljenost postane gotovo neprimjetna. Svijet postaje globalno selo. Pametni telefoni, elektronička pošta, videozapisi, SMS poruke, aplikacije poput Vibera i WhatsAppa u potpunosti su izmijenili načine komunikacije. Omogućuje se vrlo jednostavan pristup informacijama, društvene mreže poput Facebooka i Twittera itekako utječu na društveni život i ljudske aktivnosti. Imaju veliku ulogu u znanosti i obrazovanju, olakšavaju ljudsku komunikaciju i udruživanje oko zajedničkih interesa. No, ovakav razvoj istovremeno je izazov jer se postavlja pitanje utjecaja na ljudsku osobnost, političke cenzure nad informacijama, praćenja prilikom pretraživanja interneta, krađe identiteta i sličnih problema suvremenog čovjeka. Promislite, jesmo li razvojem tehnike i tehnologije bliži ili udaljeniji? Objasnite svoj odgovor u bilježnicu. Dok to radite, slobodno zaustavite video. Dok je stari svijet imao 7 čuda, suvremeni svijet ih je itekako nadmašio u brojnosti. Za razliku od antičkih čuda koja su većim dijelom pretvorena u prah, osim piramida, njihov moderni nasljednici uključuju otkrića i tehničke izume koji će preživjeti vjerojatno koliko i čovječanstvo. Moderna graditeljska čuda kao što je Golden Gate u San Franciscu ne bi mogla biti izgrađena bez čelika. Iako su Rimljani otkrili cement, ipak ga nisu mogli proizvesti u količinama potrebnim za izgradnju brane na rijeci Kolumbiji. Za izradu brane 3 kanjona Yangtze u Kini potrošeno je toliko kamena da bi bilo dostatno za izgradnju 44 Keopsove piramide. U moderna čuda brojimo svakako i tunel La Manche, koji je tunel ispod mora, kao i čuveni grad Dubaj. U doba kada nigdje ne idemo, kada se nalazimo kod kuće, možemo maštati. Zamislite da vas neko pita, koju biste destinaciju radije posjetili? Neku iz starog ili neku iz novog svijeta? Ja vas molim da promislite o ovom pitanju i da svoje razmišljenja zapišete u bilježnicu i objasnite zašto baš to odabirate. Tehnološki napredak u 20. stoljeću učinio je mogućim let u svemir. Glavni problem bilo postizanje dovoljno velike brzine kako bi se svladala zemljina gravitacija. Zato su bile potrebne ogromne količine goriva i snažni mlazni motori. Pokuse s raketama su već prije Drugog svjetskog rata vodile i SAD i Njemačka i SSSR. Nastavila se ta utrka i tijekom hladnog rata. 1957. Sovjetski savez lansirao je prvi umjetni satelit, Sputnik 1. Dok je Laika u Sputniku 2 postala prvi putnik u svemir tek nekoliko mjeseci kasnije. Time je započela velika utrka između tehnoloških velesila SAD-a i SSSR-a. Cilj te borbe bila je prevlast koja je uključivala dosezanje mjeseca i ostalih planeta. Sovjeti su se inicijalno pokazali uspješniji, te njihov astronaut Jurij Gagarin 1961. Postao prvi čovjek u svemiru. Tada je SAD pokrenio veliki opsežan svemirski program s ciljem osvajanja mjeseca. Desetljeće koje je započelo slanjem prvog čovjeka u svemir završava 1969. godine i to šetnjom prvog čovjeka po mjesecu. Bio je to Neil Armstrong. Izravan prijenos događaja pratilo je više od 600 milijuna gledatelja. Ta su istraživanja danas nastavljena upotrebom svemirskih teleskopa, sondi, bespilotnih letjelica i robota koji šalju važne informacije o planetima Sunčevog sustava, posebice Marsa. Raspadom Sovjetskog saveza njihov je svemirski program znatno oslabljen, dok su Amerikanci, zahvaljujući svom robotskom vozilu, poslali u svijet snimke Marsa. Na život u 20. stoljeću, pogotovo u drugoj polovici, veliki utjecaj imali su i umjetni sateliti koji imaju različite namjene. Špijunaža, prijenos radio valova za televizijski i telekomunikacijski sustav i meteorološka promatranja. Ovdje na ovom slajdu nalazi vam se poveznica koju ćete pogledati, pažljivo poslušati, a zatim ćete promisliti i odgovoriti
u svoju bilježnicu na pitanje koje se nalazi pred vama. Znači, promisli o sljedećoj izjavi, pa u svoju bilježnicu zapiši tko je izrekao, na što je mislio i što ona iz današnje perspektive znači. Dok odgovarate, slobodno zaustavite ovaj video i nastavite sa pregledavanjem nakon što ispunite zadatak. Poznata izreka Alberta Einsteina. Samo su dvije stvari beskonačne, svemir i ljudska glupost. Pred vama se nalazi jedno zanimljivo pitanje. Može li svemir biti turistička destinacija? Kako bi odgovorili na ovo pitanje, poslužite se video isječkom koji vam se nalazi na linku ispred, pa nakon što ga pogledate, odgovorite biste li vi putovali u svemir i smatrate li da će to postati turistička destinacija. Izvori energije poput nafte i električne energije ostali su dominantni i do danas. Važnost nafte toliko je porasla da oblikuje i politike. Atomska se energija koristi za proizvodnju električne energije u mnogim državama svijeta. Ubrzana industrializacija i porast broja stanovništva doveli su do uništenja okoliša, siromaštva, nedostatka hrane i vode, golemog ispuštanja sumporovog dioksida te pojave kiselih kiša i globalnog zatopljenja. Svjesni potrošnosti i štetnosti toga sve se više pozornost posvećuje obnovljivim izvorima energije, poput sunca, vjetra, energije plime i oseke, zbog svoje ekološke prihvatljivosti i gotovo nepresušenosti. Svi smo mi odgovorni za naš planet. Pred vama se nalazi zadatak, pomoću digitalnog alata ćete ga izvršiti. Trebate upisati dvije stvari koje vi osobno radite kako bi očuvali planet i dvije stvari koje ne radite, a mogli bi ih promijeniti i vrlo lako bi ih mogli uvesti u svoju svakodnevnu rutinu, a one bi mogle utjecati na očuvanje planeta. Zadatak vam se nalazi na ovoj poveznici i dok ga rješavate, slobodno zaustavite video. Druga polovica 20. stoljeća donijela je biologiji i medicini zasigurno jedno od najvećih otkrića. 1953. otkrivena je struktura molekule DNA. To je otkriće dovelo do bržeg razvitka genetike. Vrhunac genetskog inženjeringa je kloniranje tijekom kojeg su bioinženjeri prenošenjem genetskog materijala u stanju stvoriti duplikat određenog organizma. U središtu javnog interesa taj postupak došao 1996. godine, kada je u Škotskoj klonirana zasigurno najpoznatija ovca na svijetu, dole. Genetski izmijenjena hrana masovno se proizvodi, ali ne ilazi na veliki otpor u svijetu, jer može naškoditi ljudskom zdravlju kao i narušiti ravnotežu u prirodi. Robotika ili znanost koja se bavi robotima zasniva se na umjetnoj inteligenciji. Tu inteligenciju čine programi preko kojih robot prepoznaje određene situacije, u njima se snalazi i na kraju ih rješava. Roboti zamjenjuju ljudske radnike. Roboti se koriste u industriji, u medicini, u kućanstvu. Postoje humanoidni roboti. Oni govore, kreću se, gestikuliraju. Oni su vrlo slični ljudskim bićima. Umjetna inteligencija, smatrate li dobrom ili lošom za čovjeka? Ponovimo. Iza ove poveznice nalazi se jedan kviz, zanimljiv, a vama će koristiti da provjerite jeste li razumjeli gradivo o kojem sam danas ja govorila. I na kraju domaća zadaća. Ne brinite, nije teška i nema je puno. Na ovoj poveznici koja vam se ovdje nalazi skriva se digitalni alat Canva u kojem ćete vi izraditi plakat. Izdvojit ćete pozitivne i negativne posljedice prikazanih izuma na čovjekov život i svakodnevnicu. To je upravo ono o čemu smo mi danas govorili u ovoj nastavnoj jedinici. Sve vaše današnje aktivnosti i domaću zadaću provjerit će vaši profesori povijesti, a ja vas pozdravljam do nekog drugog online sata. Hvala vam i budite vrijedni. Bog.